Nogometni klub Naprijed slavi 100 godina postojanja. Osnovan je početkom 1922. godine, a osnovalo ga je 20 hreljinskih mladića uz potporu učitelja Jove Brletića. Klub se u početku zvao Hridina Hreljin. Značajke ovog kluba su da imamo jaki omladinski pogon, imamo 120 igrača, znači šta od Morčića pa do juniora. Lani smo imali, znači, mlađi pioniri su osvojili prvo mjesto u svojoj, znači, disciplini, juniori su završili na trećem mjestu. Momčad Napreda trenutno igra u trećoj HNL regija Zapad. Ove su godine doveli 6 novih igrača i novog trenera Karla Đivoja, koji je ujedno i nekadašnji igrač Napreda. Imam tu čast biti trener 100-godišnjeg kluba. Mislim da su naši preci svi ostavili jednu veliku baštinu koju mi dalje trebamo njegovati. I evo, ovo smatramo ko lijepu prezentaciju, ovaj turnir, da se pokažemo koliko možemo, di smo, svaćamo svaki trening i utakmicu, koji izazov, i tako ćemo se i prezentirati danas. U sklopu proslave održan je turnir seniora na kojem su sudjelovali nogometni klubovi Kraljevica, Grobničan, Borac i Naprijed. Igrači su ujedno na završnim pripremama za novu sezonu. Pripreme teku odlično, trenira se dobro, većina nas je izostala sa treninga u početku sa radi godišnjeg odmora jer dečki rade, ali sad smo se već pomalo ekipirali. Atmosfera je ok, znači došli su neki novi dečki, polako se upoznavamo. I mislim da će to biti funkcionira sve kako treba. Da postanemo stvarno klapa i da to štima kroz cijelu sezonu, a rezultati će sami po sebi s tim doći. Naprijed je simbol Hreljina, simbol čitavog kraja, institucija i to ne samo sportska. Hreljin se ponosi pobjedama, ali još više činjenicom da je uvijek kroz godine imao svoje igrače, uprave i trenere.